Osnovna škola Dolac uskoro kreće u projekat Remove, sportsku školu koju financira grad Rijeka, a u kojoj se učenicima u produženom boravku nudi program atletike, gimnastike i džuda. A što se u tom programu dijelom nudi, demonstrirano je u osnovnoj školi Dolac. Za početak smo krenuli sa bazičnim sportovima, to su naše atletika, gimnastika i džudo. Tu bi bilo i plivanje, ali naravno zbog bazena to nije moguće. A sama ideja je u biti da se za vrijeme produženog boravka djeci pruži, znači to se olakšava i roditeljima i svim ostalima da se znači djeca bave sportom, a nakon toga da se to nastavi u klubovima. Za početak uključene su 4 škole, no cilj je da se projekat proširi na sve riječke škole. Programi obuhvaćaju učenje bazičnih vještina koje utiču na tjelesni i psihosocijalni razvoj djece, te poticanje tjelesne aktivnosti i zdravog načina života, a namijenjeni su učenicima od 1. do 4. razreda osnovne škole. Sa djecom rade treneri iz ovih klubova, znači to su svi školovani treneri, u suradnji sa kineziolozima u školi, to je jako bitno napomenuti. I također želim napomenuti da je cijeli projekt praćen i sa znanstvene strane, tu su uključeni psiholozi i kineziolozi koji će pratiti učinke tog projekta na djecu. Program se u svakoj školi, svjedoči Zamet Vladimir Gortan, a uskoro i Dolac provodi 2 puta tjedno. Osim učenja sportova, djeci je omogućen posjet klubovima i sportskim objektima, te besplatan ulaz na utakmice i natjecanja klubova partnera. U suradnji sa klubom Riječkih olimpijaca, naši riječki olimpijci će posjećivati periodično treninge, dakle u školama, u produženom boravku i upoznavati sa onim osnovama, osnovnim elementima, dakle i drugih sportova djecu. Gotovo sva djeca koja pohađaju osnovnu školu Dolac, hrvatska i italijanska odjeljenja, koriste i produženi boravak u kojem su već do sada mogli upoznati džudo. Mi imamo inače u sklopu produženog boravka još i nogomet i ples, tako da, da je naš produženi boravak ima znači sadržaje. Nije čisto pisanje zadanče, čisto čuvanje djece, već je i nešto drugo. Cijena produženog neće se zbog novih aktivnosti u njemu povećavati, jer je program za sve besplatan. Nakon programa Rijeka pliva, Remove je nastavak promocije sportskih aktivnosti u školama. Djeca u produženom i cjelodnevnom boravku najviše vremena provode u školi, pa je ovo bilo najlakše i pokrenut upravo u tom uzrastu, znači od 1. do 4. razreda. Naravno, cilj nam je da to proširimo na sve osnovne škole i cilj nam je da uvedemo još sportova. Bez obzira što je to namijenjeno za djecu u produženom, gradonačelnik ističe da se i ostala djeca mogu priključiti sportskoj školi koja je za njih potpuno besplatna.